Izvješće počinje projektima, znači sami ste nabrojali 50 projekata, to je puno projekata koji se neki, u nekih nije ni mijenjao tekst u odnosu na prethodno izvješće, što to znači da se u navedenom razdoblju nije ništa radilo po tom pitanju. Zapravo, jedino što su se mijenjali, mijenjali su se iznosi pojedinih projekata, tako da imamo primjer, projekt Vrtić Pčelica, gdje je u tri različita izvještajna razdoblja sa 35 milijuna došli do cijene 64 milijuna kuna. I dobro ste primijetili, postoje određeni projekti kod kojih se ništa nije dogodilo. Jednim dijelom se kod nekih ništa nije dogodilo zato što nisu postojala financijska sredstva da ona idu više pa da možemo govoriti glavni projekt i slično, a kod nekih se nije ništa dogodilo zato što je što se tiče projektne dokumentacije sve završeno. Dakle, ima ishodovana građevinska dozvola i sve, ali nemaju riješena financijska pitanja. Dakle, još jednom želim istaknuti kako grad Dubrovnik nije prezaduženi grad, kako sve svoje obveze grad Dubrovnik uredno izvršava i kako u razdoblju od ove dvije proračunske kalendarske godine grad Dubrovnik je samo jednom ušao u minus po tekućem računu, samo jedan jedini put. Dakle, mi smo po definiciji koju nam je dostavio pročelnik odjela za financije prezaduženi i to granica nam je na 20%, a mi smo na 31% negdje. Tako da mi smo po definiciji prezadužen grad. Što se tiče toga da mi uredno servisiramo naše obveze, mislim da vas tu demantira upravo sljedeća točka u kojoj ponovno grabimo u namjenski porez, u komunalnu naknadu i komunalni doprinos. Tako da mislim toliko o tome da uredno izvršavamo. Znamo i kroz ovu situaciju sa Anastazijom počelo se ponovno raspravljati o tome o kakvim uvjetima i samo društvo za zaštitu životinja na Žarkovici djeluje. Dajla, molila bih vas zaista neke rokove kojima ćemo definirati konačnu realizaciju ovoga projekta da i to evo pogodimo. Dakle, vjerujem da ćemo vrlo skoro ishodovati građevinsku dozvolu, onda se nadam da će vrlo skoro krenuti natječaj da se možemo za to prijaviti i da možemo dobiti dozvolu i riješiti to pitanje. 100 puta sam rekao da mi zapravo to smatram svojom najvećom zapravo pogreškom, davajući netočna vremena kad možemo azil izgraditi. Jer sam mislio da će priča po pitanju azila i rješavanja zemljišta biti puno lakša, a onda sam se susreo sa ovom jednom drugom percepcijom.